U nekim ne tako davnim vremenima vladalo je mišljenje da ćete kvalitetno znanje i vještine steći samo studirate li u Zagrebu, ali je danas takva percepcija promijenjena naprosto zato što Hrvatska ima još dobrih sveučilišta, a predvodi ih Rijeka. Bilo bi bolje da je više novca, istaknuo je predsjednik Vlade Republike Hrvatske, obraćajući se akademskoj zajednici na proslavi 42. dana sveučilišta u Rijeci. Ja sam kao predsjednik Vlade naravno nezadovoljan količinom i kvalitetom izdvajanja za znanost i školstvo, ali bih htio puno više. Vodimo ratove sa europskom birokracijom koja uvijek zna više od nas, ali na izbore ne izlazi i našim građanima ne odgovara. Borba s Europom za ostvarenje viših i boljih interesa Hrvatske, pa i njezine znanosti i visokog školstva, trajaće i dalje. Dodoje Milanović, pa u tom kontekstu, odnosno kontekstu financijskih uspjeha u tim borbama, naveo sveučilište u Rijeci. Riječko sveučilište, jer ovdje sam treći puta ove godine, u tome ima uspjeha. Sve ono što sam vidio je rezultat rada, fokusa, jednog uravnoteženog visokog prosjeka, ali visokog prosjeka, ljudi koji na tome rade i koji vrlo precizno znaju šta hoće i gdje to mogu ostvariti. I u tom smislu ovo je uzor za Hrvatsku. A postati uzor znači kontinuirano se truditi, raditi, ponekad i provocirati, biti otvoren. Dakle, ništa nije slučajno, pa ni to što se Rijeka biti vratilo tamo gdje je mjesto, u prvu klasu. Zamjenik primorsko-goranskog župana ne dvoji o čemu je zapravo riječ kada se govori o riječkom sveučilištu. Onda imate samo jednu asocijaciju, a to je izvrsnost, to je naprijed, to je definitivno ono što nas čini uspješnima i to je ono što nas čini da budemo cijelo vrijeme na vrhu kao županija, kao grad, kao regija Republike Hrvatske, ali i šire. Oportuno je i poželjno govoriti o ulaganju u mlade, u obrazovanje i u znanost, ali u Rijeci to nije prazna, već dobro promišljena priča, rekao je riječki gradonačelnik. Koja je započela negdje 2000. kada smo izmjenama prostornog plana i generalnog urbanističkog plana grada Rijeke upravo prostor tadašnje vojarne uz ne baš tada veliko oduševljenje vojnih vlasti namijenili za razvoj sveučilišta. Združenim snagama sveučilišta, grada, županije i države, ali i ostalih brojnih partnera, niknulo je novo sveučilište, ali ne samo u obliku novih zgrada i opreme, već ono u kojemu se promišlja razvoj obrazovanja i znanosti, razvoj gospodarstva i grada Rijeke, koji ne bi bio isti da nema sveučilišta, zaključio je Obersnel. Iako je na kraju svog poduže govora izrazio zadovoljstvo do sad učinjenim, a rektor sveučilišta nije štedio riječi kritike. Naše građani žive sve teže, napuštaju Hrvatsku i žalosno je što je to činjenica koju konstatiramo već godinama. Želimo i moramo stvoriti državu u kojoj svaki pojedinac može ostvariti sebe kroz rad, poštenje, znanje i stručnost. Zato više nije 5 do 12, već je 12 i 5 da političke elite napokon shvate i prihvate promoviranje obrazovanja kao prioritet, ali ne deklarativno, već intenzivno ulažući u nj. Iz ovakve situacije, sada je sasvim jasno, može nas izvući samo znanje. Progovarajući o razvoju sveučilišta, ali i regije, Lučin je naznačio temeljne strateške smjernice sveučilišta. Transformirati sveučilište u istraživačko sveučilište sa visokom razinom istraživačke aktivnosti, osigurati samoodrživi rast, ubrzati transformaciju sveučilišta u sveučilište treće generacije, te identificirati i razviti ključne instrumente za pametnu specijalizaciju. Zaključno, prema mišljenju akademske zajednice, podizanje istraživačke razine sveučilišta jedan je od stupova nacionalne strategije za izlazak iz krize, za gospodarski rast, stvaranje novih radnih mjesta i cjelokupan razvoj društva uopće, rekao je rektor sveučilišta u Rijeci.